četvrtom kolu treće nogometne lige Jug Zadrana je put odveo u Ivanbegovinu, gdje su bili gosti domaćem Kamenu. Zadar je u susret ušao u ulozi favorita, koju su u konačnici lakše od očekivanog i opravdali. Bili smo svjedoci čak 7 pogodaka. Prva izgledna prilika nakon ubačaja iz kuta pripala je Mariju Pedišiću, no njegov udarac glavom odlazi preko gola. Zadar je poveo već u 9. minuti. U lijepoj akciji nakon ubacivanja lopte sa desne strane, Ivan Santini prebacuje loptu do Prljevića, koji dodaje loptu Juriću, a Jurić ostaje miran u završnici i pogađa za rano vodstvo Zadrana. U 10. minuti na semaforu je već 0:2. Novo ubacivanje sa strane, nova sjajna lopta Santinija, ovoga puta za Obradovića na lijevoj strani. A Obradović vidi utrčavanje Prljevića na drugoj stativi, koji koristi lošu reakciju Škunce i povisuje zadarsku prednost. Do potpune kapitulacije Kamenove obrane moglo je doći već u 23. minuti, ali nakon oduzete lopte i dobre kontre Zadra, u Vidikinom udarcu je nedostajalo snage i Šego je to lako ukrotio. Ako je i postojala nada za povratak u redovima Kamena nakon jalovog ulaska u ovu utakmicu, ona je ugašena u 27. minuti. Nakon lijepih kombinacija Viduke, Jurića i Santinija, loptu loše izbija Škunca. Do lopte dolazi Prljević i dodaje Juriću. Jurić pronalazi Obradovića, a Obradović silovitim udarcom pogađa za 3:0. Doduše, pogodak je službeno pripisan kao autogol Škunce, ali mi ćemo dati priznanje odličnom Obradoviću, čiji je udarac svakako išao u okvir gola. Do kraja susreta vidjeli smo još 4 pogotka. Santini je zabio za 4:0, Kamen je preko Carevića smanjio na 4:1, a Obradović, čiji je gol jedini iz drugog poluvremena kojeg imamo zabilježenog i u video formatu, za 5:1. Zadnji pogodak je postigao Vrdoljak za konačnih 6:1 i treću pobjedu Zadra u uvodne 4 utakmice, čime je uspješno zatvoren mini ciklus od 3 utakmice u 8 dana. U idućem kolu Zadar na stanovima dočekuje Slogu iz Mravinaca, dok će Kamen, koji je zakucan na dno prvenstvene ljestvice, slamku spasa tražiti protiv Vala.